Hvala ti puno. Mi ćemo sada pogledati, ja vjerujem, zanimljiv jako prilog. Radi se o tome kako se promijenio nastup predsjednika Josipovića. Od pomalo sramežljivog do vrlo oštrog i kritičnog. Podsjetit ću, rekao sam, neću biti fikus. Već kaktus koji će žestoko bosti vladu kako bi činila sve što može da Hrvatska bude pravednija država. Riječi su to predsjednika Josipovića za vrijeme i poslije predsjedničke kampanje. Iako je nekoliko puta rekao da će biti kaktus, on se dakle ponaša sada sukladno onom što je govorio u predsjedničkoj kampanji. On je dosljedan, on stavove ima i on svoje stavove zastupa. Ne povlači se na prvu. Neki put sam malo sramežljiv. No s vremenom to je sve rjeđe. Pa zar vi mislite da bi kuhana noga dotrčala s najvećim uvjerljivo, najvećim brojem glasova? Ja mislim dakle da je predsjednik Josipović za trajanja svoje predsjedničke kampanje nije do kraja pokazivao svoju pravu narav i političku strast. Evo sad se tresuje. Svoju je narav pokazao čim je postao predsjednik Republike, a ona se često nije svidjela premijerki. Ja pozivam gospođu Kosor da pokrene u Saboru proceduru za opoziv, zapravo za opoziv predsjednika Republike, ali ako ne uspije... Ste spremni na to? Spreman sam na to, ali naravno ako gospođa Kosor s tim ne uspije, očekujem njenu ostavku. Naše političke elite u zadnjih 20 godina nisu ostvarile nikakav konsenzus i zbog toga će se ovakvi sukobi, mislim, češće događati, barem u trenutku dok imamo predsjednika s jedne političke opcije, a vladu s druge političke opcije. S koje knjige ste ispali? Alisa u zemlji čudesa. Papa Benedikt XVI na Malti se sastao sa skupinom